Halo, ovo je Uvala Carska, predivna ljepota i spoj neba, mora, oblaka, oblutaka, tunera. Posebno nešto zaista. Pred našim očima niže se povijest, ne samo stoljećima, nego tisućljećima. Jer ovuda su plovile barke naših Liburna. Oni su ovdje i gradili barke. Tamo napred, u daljini, je izlaz iz ove čarobne uvale, izlaz u kanal Velebitski. I tamo su bili veliki putevi kojim su plovili strašni moroplovci. Ovaj sprud priča o nekropolama, tumulima starih Liburna koji su ovdje nekada živjeli u bakrenom, brončanom, željeznom dobu. Tih tumula ima na tom sprudu koji povezuje Uvalu Zrče i Uvalu Carska, ali ima ih također na uzvisini Svetog Jurija. Međutim, ta uzvisina postala poznatija po nečem o čemu ćemo drugi put. Pag, tamo napred, predivan grad, do kojeg je dohodala stanovnica upravo ove Uvale Carska, dobra Bona, koja je negdje kod izvora Vodica srela svog muža i tamo počinje priča o gradu Pagu. A ovdje se utopila priča jednog mjesta, jednog grada u kojem je život bujao, gdje su tekli potoci, dolazili vodovodi, kako sam rekla, gradili se brodovi. I danas u Novalji u muzeju možemo vidjeti čak i drveno sidro iz rimskog vremena, koji izgleda kao da je jučer napravljeno, jer se u ovom lijepom muljevitom dnu dobro moglo očuvati. Svega ima u našoj Carski, a ima tu u blizini jedna predivna močvara, blato, puno livada narcisa ili bolenglavica, kako kažu ovdje ljudi. To je jedan raj za ptice, žabe, prava jedna močvara, zaista nešto posebno. I cijelom ovom kraju daje još jedan posebni pečat. Carska, predivno.